Dobrodošli u projekt Art School. Ovo je dramska vježba usredotočena na komunikaciju na zanimljiv, raznolik i emotivan način. U vježbi je fokus na osjećaju i korištenju veze između glasa, tijela i emocija. Osnovni princip vježbe jest da nas ograničenja vode prema dubinskoj i poboljšanoj kreativnosti. Povećavate svoje samopouzdanje te svoju sposobnost i želju da preuzmete inicijativu. Kada ste prisiljeni komunicirati samo putem zvuka, gestikulacije i nekoliko riječi, onda ste potaknuti da koristite veću dubinu izražavanja u emocijama i intenzitetu. Na taj način povećavate svoj raspon izražavanja te istovremeno postajete bolji u slušanju prilikom komunikacije. U konačnici postajete bolji u obraćanju i održavanju ekspresije, tona vašeg glasa i vaše emocije. Vježba vam nudi razumijevanje i uvid u važnost tona glasa kao i emocionalnosti prilikom komunikacije, u važnost slobodne, autentične i dosljedne fizičke gestikulacije, kao i uvid kako glas prati gestikulaciju. Vježba vam nudi teme za prepoznavanje u komunikaciji, budući da riječi da, ne i možda mogu imati različita značenja. Također, pokazuje i da vrijednost većine međuljudskih razgovora proizlazi iz radosti povezivanja s drugima. Vježba se sastoji od 4 koraka. Prvi korak, ponovite emocionalni zvuk i gestu. Drugi korak, primijenite zvuk ili gestu na tekst. Treći korak, zvučni dijalog. I četvrti korak, dijalog pomoću riječi da, ne i možda. Koraci se mogu provoditi odvojeno, ali se mogu provoditi i postepeno, što može zapravo omogućiti da ono što ste naučili u prijašnjem koraku primijenite i u sljedećem. Sva 4 koraka lako se provode te stvaraju jednu stvarno pozitivnu i razigranu atmosferu. Kao odgovornoj osobi u ovoj vježbi, važno je da aktivno sudjelujete i prepustite se toj otvorenosti i punini svojih emocija. Uživajte! Čestitam na završetku ove vježbe. Za više videozapisa prijavite se na web stranicu Art School.